Ja sam Ante Vranković iz Svetog Ivana Zeline i sad sam evo već 2,5 tjedna bez vode. A to se dogodilo na jedan dosta neobičan način zbog toga jer bio sam upozoren da bi trebalo platiti račun i ja sam napisao kako sam trebao biti plaćen, ali nisam bio plaćen na vrijeme. Napisao sam molbu gradonačelniku grada Svetog Ivana Zeline Hrvoju Koščiću, ali nažalost nisam evo 60 dana već dobio odgovor. I kako nisam dobio odgovor, ja sam mislio da je grad tu stvar riješio jer sam ja bez prihoda. Ja bih mogao tražiti socijalnu pomoć koja je 10.000 kuna godišnje, ali nisam tražio tu socijalnu pomoć, iako znaju da nemam prihoda. Ja sam tražio znači samo da mi se pomogne za taj račun 700 kuna, ali velim, nisam dobio odgovor i naprosto sam našao prebiljenu cijev. I dakle, ja 60 dana, već iako je rok od 30 dana da gradonačelnik Koščec, inače iz HNS-a, odgovori, naprosto nisam dobio odgovor i bio sam nazvao općinu i tamo mi je jedna službenica rekla pa vi ne radite, vama voda ni ne treba. A to uopće nije točno, nego ja radim, snalazim se kako znam i umijem, teško kao i mnogi drugi ljudi, a voda se zapravo po čak 3 hrvatska zakona ne smije isključiti. Tako da bi ja ostao bez vode radi duga od 700 kuna, čak u mojem slučaju čak 3 čovjeka su prekršila zakon. Najprije gradonačelnik koji mi 60 dana nije odgovorio, a onda još i 2 čovjeka iz vodovoda koje točno znam poimence koje su tu na dokumentima. Oni sigurno znaju jer su to poznate stvari da se ljudima ne smije po zakonu, po odluci Visokog upravnog suda isključiti voda, ali su oni to svejedno izignorirali i isključili mi vodu. Naprosto njih se to izgleda. U Hrvatskoj se zakon primjenjuje jedino na Mamiću, ali ako ste nekakav običan čovjek, onda iskustva mnogi građani znaju da se zakon ne primjenjuje. Evo, to je taj dio cijevi koji je meni otpiljen, da ne bi imao vodu. Pa ja sam se vratio jedan dan iz Zagreba tu u Zelinu sa suda i naprosto sam otvorio pipu i vidio sam da krči. I onda sam shvatio da oni meni nisu odgovorili i da oni ni ne namjeravaju podmiriti taj dug po mojoj molbi, iako u visini od 2500 kuna svaki grad i svaka općina za ljude koji nemaju novaca bi trebali podmiriti, ali oni naprosto ignoriraju. Ne daju, nego čak misle da nisu dužni niti ništa niti odgovoriti. Ja vam tu mogu pokazati, meni je tu obijen oluk i onda ja vam tu dođem kada pada kiša, onda tu dođem prat ruke, tu dođem oprat suđe, tu skupljam vodu, kišnicu u velikom lavoru, ali problem je isto, to se vidi možda gore, da su to salonit ploče od azbesta. I onda vi tu vodu ne smijete piti. Zato jer je... Ima azbestnih čestica. Da. Tako da, ja ne znam da li se uopće smijem u njoj prati i da li i ovo smijem prati, ali naprosto sam prisiljen. Zbog toga jer susjedima, kako je to već 2,5 tjedna, idem lagano na živce, pa onda tako od njih svaka 2-3 dana posudim samo vodu za piće. Ali, kažem, naprosto nisam vjerovao da je tako nešto uopće moguće da se desi, da bi 3 čovjeka išla kršiti zakon, da se meni isključi voda radi 700 kuna. To mi je naprosto nevjerojatno i nevjerojatna mi je ta bešćutnost ljudi koji su kod nas na vlasti. Inače, žuti detalj je da je gradonačelnik Koščić, znači koji meni nije odgovorio, ima najveću plaću u Republici Hrvatskoj. On ima veću plaću 1000 kuna od Milana Bandića. I on, valjda da bi skupio za svoju plaću, onda štedi na svemu ostalom pa gazi sirotinju. Evo, meni je jako žao, ali ja to moram reći jer je to istina. Slušajući priču Ante Vrankovića iz Svetog Ivana Zeline, koji već 2,5 tjedna živi bez vode, pitam se je li moguće da se u Hrvatskoj iskapča voda radi 700 kuna duga i je li uopće moguće da se ljudima koji su siromašni općenito iskapča voda i da ih se ostavlja da žive, odnosno bolje rečeno vraća ih se da žive u kamenom dobu. Iz njegovog iskustva i svjedočanstva ispada da je u Hrvatskoj to nažalost moguće. A razlog zašto je to moguće je u tome što su na vlasti i u gradu Svetom Ivanu Zelini i u državi ljudi kojima evidentno nije stalo do toga da svaka obitelj ima pristup pitkoj vodi. Iako Kolinda govori da je ona jedna od nas i da je ona uz obične građane, nažalost sve više ljudi, poput gospodina Vrankovića, na svojem vlastitom primjeru se osvjedočava da je nažalost samo jedna osoba koja je spremna stati među svoj vlastiti narod i njegove probleme
izložiti javnosti i tražiti da ih se riješi. Stoga ovom prilikom pozivam gradonačelnika Svetog Ivana Zelene, kao i vodovod koji iskopčao vodu gospodinu, da mu vrate vodu i smatram da ih može biti sram zato jer su ga iskopčali.